Saznanje da je starenje prirodno i neizbježno, da započinje odmah nakon rođenja, ne bi trebalo prihvatiti kao utjehu ili činjenicu na koju ne možemo utjecati. Istina, opažajući znakove koje prolaznost vremena ostavlja na našem licu i tijelu, teško je oduprijeti se razmišljanju o starenju, o promjenama kojima se ono očituje, simptomima, uzrocima i posljedicama. Vjerujem da nema osobe koja barem povremeno ne razmišlja o starenju, a najčešće se to događa kada se na koži opaze prve bore, kada opazimo da su obrisi našeg lica izgubili oštrinu i čvrstoću koju su imali u mladosti. Šteta, jer iako je starenje neizbježno i ne možemo ga zaustaviti, o načinu kako ćemo stariti odlučujemo sami, svojim ponašanjem tijekom života, svojim navikama i načinom razmišljanja. Stres, žurba, buka. Mnogo je toga što uzrokuje produljenu, a nekad i neprekidnu i u većini slučajeva nesvjesnu napetost mišića, oduzima im elastičnost, otežava obtok krvi. Lice tada postaje ukočeno, crte lica napete, bore postaju dublje, dulje i šire, ten gubi boju i sjaj. Kako bi licu ponovno vratili izražajnost i sjaj, a tenu svježu boju, potrebno je oporaviti mišiće, vezivno tkivo i kožu. Priroda nam je dala rješenja za sve probleme, a ona se nalaze u nama za dobro zdravlje i dobar izgled. Uz ovu knjigu i DVD, te vašom voljom i samopouzdanjem, uvijek ćete ostati u dobroj formi u svakoj životnoj dobi. To je moja životna filozofija koju želim podijeliti s vama, naravno ako imate isti pristup. Sve što treba za početak učiniti je pritisnite play i svakim danom ćete se osjećati bolje i mlađe. Digitopresurom djelujemo ne samo na kožu, već izravno na mišiće. Podražavanjem akupunkturnih točaka istovremeno djelujemo na više struktura i dijelova tijela. Pored ostalog, poboljšavamo elastičnost mišića koja je neizmjerno važna za izražajnost i izgled lica. Masaža točaka lica ima dvostruki učinak. Potiče cirkulaciju krvi i cirkulaciju limfe. Nakon nekoliko tretmana opazit ćete bolju napetost kože, bore će biti mekše, manje vidljive. Na slici su prikazane sve točke lica koje podražavamo masažom. Veći broj tih točaka smješten je simetrično na obje strane lica. Te točke podražavajte istovremeno, pritiskom srednjeg prsta lijeve i desne ruke. Ako nemate vremena za masažu cijelog lica, ograničite se na onaj dio lica čiji izgled želite poboljšati. Pritisak na točku mora biti nježan, ali dovoljno jak da ga osjetite. Jagodicom prsta dodirnite površinu kože na akupresurnoj točki i pojačavajte pritisak prema unutra brojeći do 6. Zadržite pritisak brojeći do 6. I otpuštajte pritisak također brojeći do 6. Dok pritišćete točku, udišite, a dok opuštate pritisak na točku, izdišite. Svaku točku podražavajte otprilike 2 do 3 minute. Na redu je tapkanje jagodicama prstiju po akupresurnim točkama, 1 do 2 minute. Masažu je najbolje izvoditi sjedeći ili ležeći, 1 do 2 puta tjedno. Pokazali smo vam primjer kako izvoditi masažu protiv bora oko usana, a sada pogledajte masažu protiv bora ispod očiju i podočnjaka. Oko 3 minute izvodite pritisak na prikazane točke ispod očiju i na točke na unutarnjem kutu oka. Pojačavajte pritisak brojeći do 6, zadržite brojeći do 6 i otpuštajte pritisak također brojeći do 6. Slijedi tapkanje prikazanih točaka u trajanju od 1 do 2 minute. Detaljnije o digitopresuri i njezinoj primjeni pročitajte u knjizi gdje ćete pronaći i upute o izvođenju masaže ostalih akupunkturnih točaka. Vježbanjem održavamo oblik mišića, povećavamo i učvršćujemo atrofirani mišić, postižemo punoću lica koju mu oduzimaju godine. Kako je koža direktno povezana s mišićem, ona je na očvrsnutom mišiću glatkija, napetija, bore na takvoj koži ne postoje, izraz lica postaje mekši, ono izgleda mlađe.
Računa se da nakon 30. godine života svakog sljedećeg desetljeća gubimo 3 do 5% mišićne mase. Taj gubitak je moguće nadoknaditi, to možete i vi, gimnastikom lica. Važno je da se pri vježbanju usredotočite na dio lica kojim izvodite vježbu. Vizualizirajte taj dio lica i u njega unosite energiju. Naučite osjećati mišić s kojim radite. Predočite si kako se taj mišić povećava, kako postaje čvršći. Vježbajte svih 57 mišića lica i vrata koji su povezani u svojevrsnu mrežu. Kada početi i kako dugo vježbati? Ako imate 25 ili 30 godina, vježbajte ovisno o potrebi. Lice će dobro izgledati vježbate li jednom ili dva puta tjedno. Ukoliko imate 30 ili 40 godina, vježbajte dva puta tjedno, a ako imate 40 ili više godina, vježbajte svaki dan dva puta po 10 ili 15 minuta. Ja sam uspjela proniknuti u tajnu polaganijeg starenja. Jeste li spremni slijediti me? Krenite! Sutra će možda biti kasno.